Danas vam predstavljamo ovu solarnu uličnu svjetiljku koja se stavlja na stup. Znači ovdje imate otvor, stavite na neku cijev i osvjetljava vam cijelo dvorište ili ulaz u kuću itd. Znači uopće ne troši električnu energiju, ali ima svoj vlastiti solarni modul koji puni ugrađenu Li-ion bateriju koja trajnost je preko 3 godine, znači ono punjenje, pražnjenje, punjenje, pražnjenje. Znači preko dana se puni, prikuplja električnu energiju, preko noći svijetli do 10 sati. S time da ima ovaj senzor, znači kad padne mrak, ona se automatski pali, ali radi samo sa 30% snage. I kad u krugu od 5 metara od senzora se netko pojavi, e onda se pojača na 100%, tako da ono, da dobro osvjetli. Evo sad ću vam pokazati tu snagu, znači može se i ručno paliti. Imate priloženi daljinski gdje možete preko njega regulirati snagu, vrijeme, recimo možete staviti, ne znam, da svijetli 3 sata, 4, 8, 10, koliko već noć traje, ili automatski da se ugasi. Evo, vidite, znači, vrlo je jak. I sad solarna ploča je pokrivena, to je ujedno i senzor svjetlosti, znači kad otkrijemo, evo, automatski se gasi, jer vani je dan pa ne radi. Sad ćemo simulirati recimo da je pao mrak. Znači, evo, tu se ovako, znači on se automatski pali kad je mrak, ili preko daljinskog i pomoću ovog senzora on sam regulira snagu. Znači, izvedba je potpuno vodootporna, razina zaštite je IP68. Znači, za direktnu kišu, nevrijeme, vjetar, snijeg i tak dalje, znači ništa mu neće biti. Jer ima gumice koje štite unutarnju elektroniku. Vrlo jednostavno se montira, znači nemate nikakav trošak električne energije, nemate provlačenje instalacije, ništa, jednostavno ga stavite na neki stup od ograde ili iznad vrata ili gdje god već, imate uličnu lampu koja vam sama svijetli. Znači automatski se pali, automatski se gasi i još možete pomoću daljinskog sami paliti, gasiti. To je to, lijep pozdrav od Supergoldija. Pozdrav!